Neka potpuno čudna, nepotrebna kut u kaznenog prostora. Debel mislim da ne može ništa, odnosno puno toga napraviti u ovoj akciji. Pogledajte, prvo je prošao Čalu, onda se ovaj uspio vratiti, srušiti Demel. A svaki gol je važan, ovdje nema međusobnih omjera, ovdje se gleda ukupna gol razlika i da vidimo tko će sada pucati od igrača HSV-a. I to je 2:0. I to je 2:0. Mislim da je to bio Trohovski. Trohovski, da. 2:0, ušao je tek prije prije 2 minute i bio je toliko svjež i koncentriran za izvođenje kaznenog udarca. Koch je pogodio stranu. Tako je lijepo sve izgledalo, solidno do 85. minute i onda u posljednjih 4-5 minuta Dinamo je upropastio sve što je strpljivo gradio veći dio utakmice i sada je ovdje sve definitivno riješeno. Svira i kraj suda.